Mogu li tablet računala pomoći ili bolje reći izvući iz krize izdavačku industriju, objasnit će nam Domagoj Bebić s Fakulteta političkih znanosti. I to se dogodilo, naplate novinskog sadržaja na internetu. Pa, znali smo od početka, dakle, internet booma, internetizacija na svjetskoj razini, da će doći do toga trenutka kada će se sadržaj početi naplaćivati i mogli smo vidjeti medijske kuće da su stale u takozvanom niskom startu, koja će prvo početi zarađivati novac na taj način. Mi vidimo da je gospodin Murdoch, koji je u puno stvari bio pionir u medijskom svijetu, tako i ovdje je napravio potreban iskorak koji za sada ono što ima jedino jest velika svjetska pažnja, a koliko će biti komercijalno uspješan vidjet ćemo, mada moram priznati da recimo u odnosu na njegove bivše projekte on je uvijek imao dobar nos za dobar posao. Kriza tiskanih medija traje već 10 godina. Posljednjih ih je godina dotukla i opća gospodarska kriza. Je li pred nama konačna migracija medija u elektronički oblik? Dvije su se stvari pokazale kao trend. Prva je stvar, znači taj transfer korisnika sadržaja na papiru na sadržaj na internetu. Drugi trend koji se znači dogodio jest trend pada kupovanja znači tiskanih medija i u toj kombinaciji ono što mi možemo zaključiti jednostavno da se rađa nova publika. To nam najbolje govore istraživanja mlađih ljudi jer se smatra da se medijsko korištenje, da se ono stiče do 25. godine. Znači, jednostavnije rečeno, što ste koristili od medija i na koji način do 25. godine, to ćete raditi i kasnije u životu. A što to znači za novinare, a što za izdavače? To ne znači samo i za novinare i izdavače, to znači i za industriju znanja. Primjerice, mi smo ove godine na Fakultetu političkih znanosti uveli smjer novi mediji. Želimo tako pripremiti nove ljude, znači sa novim, obučiti ih sa novim znanjima koje su potrebne u toj industriji. Budući da se čitava industrija mora promijeniti, ovo što ste vi spomenuli, od profesionalaca do vlasnika medija, ali tako i obrazovni sustav koji će prilagođavati ljude potrebama takvog tržišta. Zašto se te promjene nisu dogodile prije na internetu, nego tek pojavom tablet računala? Pa postoji u teoriji način na koji novi mediji osvajaju svijet. I među njima su jako važne osobe koje se zovu rani korisnici određenih tehnologija. Takvi su ljudi spremni na kompromise, spremni su, ne znam, da im određeni gadget, kako se to voli reći, ne radi, pa da radi, pa spremni su proći kroz puno toga da bi ostalima pokazivali kako su oni imaju određene tehnička pomagala i voditelji su određenih trendova. Tako se je u današnjem svijetu pokazalo da su ljudi koji koriste Apple-ove gadgete upravo takva publika. Bilo je samo pitanje vremena kada će se napraviti jedan ovakav sadržaj, znači za tu, kao što smo spomenuli, novu publiku na internetu. A zašto se sve ponovno vrti upravo oko iPada? Postoje i tablet računala drugih proizvođača. Možemo reći uvjetno jednu stvar. Ono što se nametnulo i u mainstream medijima, da je Steve Jobs i njegova filozofija iz perspektive korisnika polako sa svim gadgetima koje su mogli, osvojili su svijet. Recimo to tako. Mislim da će proizvođači već prema preferencijama tržišta naći svoje niše u kojima će se onda kretati. I kod nas su se pojavili slični koncepti, evo Jutarnji također ide s naplatom nekih sadržaja na webu i iPadu, no je li kod nas trenutačno moguća naplata digitalnog sadržaja, nekako smo se navikli da je na internetu sve besplatno. Ne samo da smo se navikli, nego i najnovija istraživanja pokazuju da u Republici Hrvatskoj ljudi nisu toliko spremni plaćati za sadržaj. Ono što ja definitivno pozdravljam, znači bilo kakav pokušaj te vrste, budući da mi uskoro postajemo i dio Evropske unije i cijela ta priča će postati mnogo ozbiljnija sa autorskim pravima i tako dalje. Ono što možemo očekivati je da će i više izdavača prelaziti na takav način rada, kako upravo ona mlada publika o kojoj smo malo prije razgovarali, bude odrastala i tražila svoje omiljene sadržaje do kojih će tad moći doći samo putem pretplate. Eto, pratit ćemo i dalje trendove i tržište i ponovno ih analizirati u dogledno vrijeme. Hvala vam na razgovoru. Nema na čemu.